iako ne uvijek jako vidljivo, naslonjeno na početke moderne 5 ili čak 10 stoljeća prije. Samo što ovi dublji slojevi manje identitetski vidljivi, ali se u jako dramatičnim kriznim razdobljima iznova prepoznaju i na površini. Danas, u današnjoj velikoj svjetskoj krizi, pa i u Hrvatskoj krizi koja nije sasvim uz nju vezana, nego ju je prethodila, a tek onda se u hrvatsku krizu prelila i kasnija svjetska. Do paroksizma je zapravo doveden jedan tip razvoja koji sasvim sigurno dalje više neće naprosto biti egzistencijalno moguć. Niti u svijetu, niti u Hrvatskoj, iako ne i sasvim istih razloga. Međutim, kad gledamo političke odgovore na takav izazov, vidimo da ti odgovori uglavnom nisu usmjereni na cijelu širinu fronte i cijelu dubinu u kojoj se generira i iznova uvijek producira kriza. Nego su uglavnom viđeni kroz ekonomski aspekt, pa čak kroz cijeli ekonomski aspekt, nego se radi kao samo o financijskoj krizi, a u Hrvatskoj čak i gore. U Hrvatskoj barem vlast službena očito se ponaša kao da se radi prije svega o budžetskoj krizi, i ako se ta kriza riješi, po prilici će i ostalo ići. Što naravno nije baš jako utemeljeno u javnosti, jer u Hrvatskoj doista imamo krizu doslovce svega. Ja ne znam što u Hrvatskoj nije u krizi, a ni u svijetu nije baš puno bolje. Rekao bih da je i za svijet i za Hrvatsku razdoblje 70. i 80. godina prošloga stoljeća zapravo razdoblje stvaranja političkog obrasca ili političkih obrazaca koji vrijede i za konzervativce i za naprednjake, pa i za socijaldemokrate u ovo doba, s time da je naziv tog obrasca u literaturi posebno vezivan uz socijalnu demokraciju, iako mislim nepravedno. Taj je naziv politika izbjegavanja. Dakle, upravo suprotno od ovoga što se očekuje u krizi, riječ je o politici koja se nastoji prilagoditi situaciji, a ne reagirati na nju i promijeniti je. Mislim da se jednako može govoriti i za konzervativce, da je baš kratkoročno uspješna njihova politika izbjegavanja bila ova deregulacijska politika 80. godina, prvenstveno u Engleskoj i Sjedinjenim Američkim Državama, ali je ona zapravo se bavila samo vrhom ledenog brega ove stagnacijske krize koja se valjao ispod površine, da bi prvi 21. stoljetni Titanik se zaletio u taj donji dio ledenog brega u ovoj krizi. Međutim, još uvijek se onaj dio sante koji viri vidi kao uzročnik sudara i rješava se taj dio. Prema tome, moglo bi se reći da su Hrvatska i svjetska kriza, odnosno očito nužni hrvatski i svjetski odgovori na tu krizu donekle isti. Mi imamo u Hrvatskoj problem renacionalizacije istoga, umjesto da imamo pravu izgradnju prave nacionalne države, od društva, politike, kulture, svega što to
sobom nosi, a u svijetu imamo globalizaciju iz toga. Umjesto da imamo transformaciju svjetsku s obzirom na ove probleme, imamo pokušaj prelijevanja problema i razrjeđivanja problema kroz njegovu disperziju širom svijeta, da bi se onda on vratio na ovaj način kako se vratio žestoko u ovoj krizi, prije svega kroz njezin financijski aspekt. Trenutačni rezultat ovoga uistinu kazino kapitalizma, a Dalmatinci bi mogli reći i kažino ili kažin kapitalizma, je 45% propadanje imovine u svijetu po nekim procjenama i 3 do 9 metara otapanja sjeverne polarne kape, o čemu će se ovih dana puno po novinama pisati iz Kopenhagna, ali i sveopća nesigurnost i neizvjesnost. Zašto na to nema radikalnog odgovora? Bilo lijevoga, bilo desnoga ili u idealnom slučaju oba dva. Ako pogledamo kako su ove u sličnim situacijama se dešavale promjene političke paradigme, uvijek je neki veliki teorijski uvid, pa čak vrlo često se moglo ilucirati neko veliko teorijsko djelo koje je stajalo iza razumijevanja situacije i iza političkog reagiranja onda i profiliranja ovog ili onog svjetonazora na tu situaciju. Novi Hobbes, kojega je Dragan spomenuo, Hume, Adam Smith, Marx, John Stuart Mill, Keynes, danas, kao što primjećujemo, ne objavljuju. Nema tog tipa uvida i mislim da se Habermasov, u sve dužno poštovanje, s tim uvidima ne može mjeriti. Ako ništa drugo, ono sasvim sigurno ne po utjecaju, po pogađanju fokusa problema, iako je možda Habermas u nekih od ovih sigurno teorijskih bolji u filozofskom smislu, jer nisu sve filozofi. Još bih skrenuo vašu pozornost na činjenicu da su u pravilu ovakvi uvidi bili popraćeni nekim popularnim tekstom koji je na prijemčiv način fokusirao javnu, socijalnu i interesnu baš pozornost na taj uvid i na način na koji se ono može politički operacionalizirati. Takav je recimo u doba rađanja suverenog liberalizma bio Mandevilov tekst, njegova bajka o pčelama. Takav je možda bio, iako ne u istoj mjeri, John Stuart Millov pamflet o slobodi. Takav je sigurno bio manifest komunističke partije iz 1848. Tako nešto danas sasvim sigurno ne postoji, gdje bi se na jednostavan način prelilo u svakodnevnu svijest razumijevanje velikog problema i paradigmatska mogućnost rješavanja tog problema kroz primjenu nekakvog velikog teorijskog uvida. Mi danas zapravo, ako bismo htjeli definirati svoju poziciju u vremenu i njezin kontekst, mogli bismo reći da smo mi u paradoksalno, nakon sve ove silne teorije koja je u stoljećima izgrađena i koja se aktualno producira dnevno, zapravo na jednom novom predteorijskom političkom početku. Stoga vjerojatno u vrijeme ovih paradigmatskih prijeloma i formiranja svjetonazora današnjih konzervativnih i naprednjačkih kroz te prijelome, zapravo i ne treba promatrati ovu situaciju, nego kroz predteorijsko razdoblje. I tu bih podsjetio na veliku povelju o slobodama, ne toliko na njen tekst, iz početka 13. stoljeća iz Engleske, iako još iz